Prema prikupljenim dokazima što smo naveli u optužnici, ova pomilovanja najčešće su vršena nakon urgencija osoba iz političkog ili kriminalnog miljeja. Pomilovanja su vršena bez konsultacije, dakle predviđene procedure. Osobe koje su pomilovane, među njima ima i višestruko osuđivanih osoba, ima osoba koje su dva puta pomilovane, što zakon izričito zabranjuje. Ima osoba osuđena za vrlo teška kaznena djela, dakle za ubojstva, pokušaje ubojstva, porezne utaje i druga teška kaznena djela. Nakon njihovog puštanja na slobodu, ove osobe su izazivali ugrožavanje sigurnosti, sudjelovanje u oružanim incidentima i na druge načine su ugrozile sigurnost svih građana Bosne i Hercegovine i narušile ugled Bosne i Hercegovine i pravosuđa Bosne i Hercegovine. I također ova nezakonita pomilovanja izazvala su veliku štetu za policiju, tužiteljstvo i sudove, koji su mjesecima i godinama radili na dokumentiranju i procesuiranju osuđenih osoba da bi te osobe nezakonitim pomilovanjima bile puštene na slobodu.